Da li ste znali da je skoro sve oko vas dizajnirano za dešnjake? Da li ste znali da pritisak ne dolazi samo iz škole, nego i iz porodice? Koliko djece je čulo, jedi desnom rukom, piši desnom. Tako je pravilno, ne iz zlobe, nego iz navike, iz tradicije, iz uvjerenja da je tako normalno. Ali svaka takva rečenica šalje poruku, tvoja prirodnost nije ispravna. I onda dijete uči da potiskuje sebe da bi bilo prihvaćeno. Zato mnogi ljevoruki razviju jaku prilagodljivost, jer su od malih nogu morali birati između autentičnosti i odobravanja. Da li je to odgoj ili tihi oblik pritiska koji smo normalizovali? Može biti oboje, ali često preraste u tihi pritisak. Ako roditelj kaže jedi desnom rukom iz kulturne ili vjerske navike, to je u njihovoj glavi odgoj. Ali ako dijete mora potisnuti svoju prirodnu dominaciju ruke da bi izbjeglo kritiku, ismijavanje ili kaznu, to više nije samo odgoj. To je pritisak. Problem nije u rečenici. Problem je u poruci koju dijete usvaja. Onakvo kakvo jesi, nije dovoljno ispravno. Psihološki gledano, ponavljano ispravljanje može dovesti do sumnje u sebe, povećane anksioznosti, potrebe za stalnim prilagođavanjem, jače osjetljivosti na autoritet. Dakle, namjera može biti dobra. Efekat nekad nije. Zato je pravo pitanje. Da li učimo djecu disciplini ili ih učimo da sebe smatraju pogrešnima? Disciplina uči dijete pravilima ponašanja. Ali kada se ispravlja nešto što je biološki prirodno, poput dominantne ruke, tada poruka više nije nauči pravilo. Poruka postaje ti si pogrešan. Ako dijete mora promijeniti svoju prirodu da bi dobilo odobravanje, to nije disciplina. To je oblik uslovljene prihvaćenosti. Disciplina gradi strukturu, pritisak gradi sram. Razlika je jednostavna. Disciplina kaže ovako se ponašamo. Pritisak kaže ovako moraš biti. Kod ljevoruke djece forsiranje desne ruke ne trenira karakter, trenira potiskivanje. I zato je ključno pitanje za roditelje. Da li želimo poslušno dijete ili dijete koje zna da je prihvaćeno onakvo kakvo jeste? Ne biramo između poslušnosti i prihvaćenosti. Zdravo dijete treba oboje, ali u pravom redoslijedu. Prvo mora znati da je prihvaćeno, tek onda može učiti disciplinu bez osjećaja srama. Ako dijete osjeća voljen samo kada radim kako se traži, razvija strah od greške. Ako osjeća voljen sam bez obzira na to kakav jesam, razvija sigurnost. Sigurnost rađa samopouzdanje. Strah rađa poslušnost. Poslušno dijete nije nužno stabilno dijete. Često je samo dijete koje je naučilo da potiskuje sebe. Zato je suština. Disciplina bez prihvaćenosti stvara pritisak. Prihvaćenost bez discipline stvara haos. Ali prihvaćenost prije discipline stvara snažnu ličnost. Da li je važnije da vas dijete sluša ili da vam vjeruje? Važnije je da vam vjeruje. Dijete koje samo sluša reaguje iz straha, navike ili želje za odobravanjem. Dijete koje vjeruje, sarađuje čak i kada vas nema u blizini. Poslušnost funkcioniše dok postoji kontrola. Povjerenje funkcioniše i bez kontrole. Ako dijete vjeruje roditelju, otvoreno govori istinu, traži savjet, priznaje grešku, ne krije strahove. Ako se oslanjate samo na poslušnost, dijete uči da izbjegava kaznu, skriva greške. Razvija dvostruki život, jedno lice pred roditeljem, drugo van kuće. Poslušnost daje kratkoročan mir, povjerenje daje dugoročnu stabilnost. Zato je suština odgoja, ne kako da me sluša, nego kako da mi vjeruje. Da li želite tišinu u kući ili iskren odnos koji traje cijeli život? Ako birate tišinu, dobit ćete kontrolu. Ako birate iskren odnos, dobit ćete povjerenje. Tišina znači nema rasprave, nema suprotstavljanja, nema buke. Ali često znači i nema istine, nema emocije, nema stvarne bliskosti. Iskren odnos znači bit će pitanja, bit će neslaganja, bit će teških razgovora. Ali će postojati sigurnost da dijete može reći pogriješio sam. Ne slažem se. Tišina daje mir s polja. Iskrenost gradi snagu iznutra. Djeca koja su naučena samo da ćute, kasnije ne znaju kako da govore. Djeca koja su naučena da smiju govoriti, znaju i kako da poštuju.
Da li vam je važnije da vas dijete ne uznemirava ili da vas nikada ne mora lagati? Ako vam je važnije da vas dijete ne uznemirava, dobit ćete mirnu kuću. Ali možda i dijete koje krije istinu. Ako vam je važnije da vas nikada ne mora lagati, dobit ćete teške razgovore, ali i odnos u kojem nema straha. Dijete koje se boji uznemiriti roditelja uči da sakriva. Dijete koje zna da može reći istinu čak i kada je pogriješilo, uči odgovornost. Strah rađa šutnju, povjerenje rađa iskrenost. I zato suština odgoja nije kakav red vlada u kući, nego kakav odnos ostaje kad dijete odraste. Jer na kraju pitanje nije da li će pogriješiti, pitanje je hoće li vam to smjeti reći. Ako vam je ovo otvorilo oči, podijelite s roditeljem koji mora ovo čuti i ostanite uz nas za nastavak koji ide još dublje. Pretplati se.